Danas se nalazimo u Dugavama na akciji koju su organizirali tražitelji azila i aktivisti Centra za mirovne studije sa ciljem i svrhom da se azilanti, odnosno tražitelji azila, upoznaju sa zajednicom i kako bi se sama zajednica mogla upoznati sa njima i njihovim problemima s kojima se susreću pri dolasku u Hrvatsku. Dobila sam različite specijalitete koje mi je dao tražitelj azila koji je zajedno sa Centrom za mirovne studije danas ovdje došao da dijeli upravo ove specijalitete građanima Dugava. Također mi je dao papir na kojem se nalaze neki podaci koje je izdvojio Centar za mirovne studije. Također piše da je azil zatražila sve ukupno 4401 osoba, a dobilo ih je svega 117. Između ostalog pišu i neki načini na koji bi se azilantima moglo omogućiti lakše sudjelovanje u zajednici, kao što je obrazovanje, komunikacija i razumijevanje okoline, kvalifikacije i tržište rada, stanovanje i ostalo. Tražiteljima azila teško je uključiti se u zajednicu i kao što mi je on rekao dok mi je davao ove specijalitete, problem je u tome što su zatvoreni u skloništu i ne znaju što bi radili. I na ovaj način, ovom akcijom, napravili su nešto korisno i komunicirali su sa zajednicom i na taj način otvorili su vrata toleranciji i boljem društvu. Što je Centar za mirovne studije? Centar za mirovne studije je udruga građana i građanki koji se zalažu za društvenu promjenu temeljenu na načelima izgradnje mira, nenasilja i poštivanja ljudskih prava, a sve to pokušavamo kombinirajući istraživanje, obrazovanje, rad na javnim politikama i aktivizam. Između ostalog, CMS se bavi azilantima i izbjeglicama. Na koji način njima pomažete? Trudimo se pomagati, odnosno podržati tražitelje azila, azilante na neke tri razine, mi to tako volimo reći, dakle kroz direktan rad, pružajući ne samo tečaj hrvatskog jezika, pravnu pomoć, informirajući o društvu u kojem su došli, informirajući ih o kulturi i povijesti Hrvatske, već i o brojnim drugim, dakle, stvarima koji su im potrebne i koji su im nužni dok su tu. Osim toga, radili smo i istraživanja i radit ćemo istraživanja, pokušajući otkriti što je to i otkud rasistički i ksenofobni stavovi građane i građanke Hrvatske prema ovoj populaciji, ali i uopće neka druga istraživanja koja su važna za temu migracija i azila konkretnije. I još na toj trećoj nekoj razini je zagovaračka razina, dakle rad na javnim politikama, pokušaj monitoriranja raznih zakona, pokušaj utjecaja na njihovo unapređenje i uopće poboljšanje položaja i kvalitete života ovih skupina. Spomenuli smo neke ksenofobne i rasističke stavove koje zajednica gaji naspram azilanta i izbjeglicama. Možete li mi, molim vas, navesti neke primjere? Pa, dakle, kako mi radimo direktno sa tim ljudima i onda nam oni pričaju svoje priče. Jedna od meni, dosta zanimljivih priča koja se dogodila jednom našem prijatelju je da u Kutini, gdje je zapravo bio smješteno prihvatilište za tražitelje azila, mu se dogodilo da mu u kafiću nisu htjeli poslužiti kavu zbog toga što je crne boje kože i zbog toga što je u prihvatilištu za tražitelje azila. Drugima se događalo da ih recimo u Zagrebu u neke noćne klubove ne žele pustiti zato što imaju iskaznice tražitelja azila. I svakodnevno im se događa to da ljudi doslovce bulje u njih samo zato što su fizički drugačiji od većine stanovništva koji žive u Hrvatskoj. Zašto ljudi uopće razvijaju takve stavove i zašto se uopće ponašaju na taj način prema ljudima koji su drugačiji od njih? Pa mi smo u Centru za mirovne studije ispitivali zapravo to kroz nijedno istraživanje i rezultati su pokazali da ljudi se boje da će im migranti otimati poslove u Hrvatskoj i boje se da im interesi Hrvatske neće biti na prvom mjestu. Ali ja mislim da još uz to vjerojatno postoji neki strah od drugačijeg, od stranog, od nečeg što im je nepoznato i zbog toga što nemaju neki svakodnevni doticaj sa time. I u principu, kada se upoznaju malo više sa tom kulturom, ja mislim da se to mijenja. Zašto ljudi traže azil?
Ljudi traže azil zbog 5 osnovnih razloga. To je radi toga što su u svojoj zemlji progonjeni na temelju rase, nacionalnosti, religije, pripadnosti određenoj društvenoj skupini ili zbog političkog uvjerenja. Azil se može tražiti, mislim, iako se nikad neće biti odobren, iz ekonomskih razloga. Dakle, ekonomski razlozi nisu osnova po kojoj neko može dobiti azil, što je politički pravna zaštita. Ja bih prvo rekla da njihovi razlozi su povjerljivi podaci koji oni daju osobama koji donose odluku da li će im se azil odobriti ili ne. Dakle, to su osobne priče zbog kojih su ljudima životi ugroženi iz zemalja iz kojih bježe. Primjeri koji su poznati i koji su ljudi zapravo i govorili i u drugim zemljama Europe jesu najčešće recimo kod žena genitalno sakaćenje. Recimo, mislim, možemo sada vidjeti te primjere u Siriji ili u Iraku, ratom zahvaćena područja, tako da ljudi bježe da bi spasili vlastite živote. Ili, ne znam, ako su bili uključeni u neke političke procese u svojim zemljama, pa su se sprotivili, pa zapravo iz tih razloga isto bježe. Ono što je važno je da osoba koja traži azil mora dokazati da je njemu, dakle, na individualnoj razini ugrožen život i treba imati dokaze kojima to dokazuje. Na koje probleme nailaze azilanti prilikom integracije? Pa osim što institucije ne pružaju dovoljnu pomoć i podršku i nisu koordinirane i većina ministarstava se nekako oglušuje na potrebe ove skupine. Također veliki problemi javljaju se i na društvenoj razini jer osim predrasuda i stereotipa koje svakodnevno čujemo u našem radu, mediji također vrlo sporadično i izvještavaju o problemima ove skupine, odnosno ova skupina pojavljuje se gotovo isključivo u člancima iz Crne kronike, gdje se onda stječe dojam kao da svi ti ljudi koji tu žive, dakle 150 osoba koje trenutno su smješteni u prihvatilištu za tražitelje azila ili 100-tinjak izbjeglica, jesu kriminalci, jesu osobe koje kradu, koje pljačkaju, koje hodaju po gradu i vrijeđaju ljude, koji su bučni, siluju i slično. Dakle, i sami tražitelji azila i sami azilanti su nam se javljali i htjeli su da svojim primjerom pokazuju kako to nije točno i kako to zaista jesu sporadični i izdvojeni incidenti.